Evo, zahvaljujem gospođi Ljubijani na najavi i na pozivu i sve vas srdačno pozdravljam. Stvarno mi je zadovoljstvo biti ovdje večeras u ovom gradu i u ovom zaista fascinantnom prostoru koji stvara mi dodatnu tremu kada sam okružena ovim svim varuljskim eksponatima. Nije nam samo prostor zanimljiv, zanimljivo nam je i vrijeme, znači nalazimo se u 2025. godini i to je godina velikih obljetnica u hrvatskom narodu, a jedna od najvećih je vezana za 925. godinu kada je održan prvi Splitski crkveni sabor. Na tom saboru je ustanovljena Splitska metropolija, znači zajednička crkvena pokrajina za Hrvatsku i Dalmaciju, koje su u ono vrijeme bile različite državne tvorevine, tako da je to bio važan korak naprijed prema integraciji romanskoga i hrvatskoga stanovništva na današnjim hrvatskim prostorima. Uoči toga sabora tadašnji papa Ivan X piše dva pisma i jedno od ta dva pisma je upućeno hrvatskom vladaru Tomislavu, kojega papa naziva ga kraljem i to je zapravo prvi, a i najstariji spomen Tomislava kao kralja, koji se onda u predaji i u tradiciji uzima kao početak Hrvatskog kraljevstva i zato je Hrvatski sabor ovu tekuću godinu proglasio godinom obilježavanja 1100. obljetnice Hrvatskog kraljevstva. No, znatiželjni kakvi jesmo, sigurno se pitamo što je papa pisao u ta dva pisma. Pa papi je malo smetalo ono što on naziva metodom nauk, odnosno rimska liturgija na slavenskom ili papa dodaje barbarskom jeziku. Znači, poznato vam je da je u Rimokatoličkoj crkvi službeni jezik bio latinski sve do 20. stoljeća, a ovdje u 10. stoljeću papa doznaje da se na istočnoj obali Jadrana da se slavi ta slavenska liturgija i nije baš imao visoko mišljenje o tome i zato je pisao, znači, i kralju Tomislavu, a i crkvenim prelatima na tom prostoru. Znači, u tom metodovom nauku prepoznajemo hrvatsko glagoljaštvo i to je najstariji dokumentirani spomen hrvatskog glagoljaštva na ovim našim prostorima i zato ova godina nije samo obljetnica Hrvatskog kraljevstva, nego je i velika obljetnica 11 stoljeća hrvatskog glagoljaštva. U tih 11 stoljeća hrvatskog glagoljaštva izredalo se mnogo junaka. Ja ovdje imam vrlo ograničeno vrijeme, neću ih moći naravno spomenuti, znači niti neku reprezentativnu manjinu, ali ću izdvojiti neke i oni će naravno isto biti odraz moga subjektivnog izbora, ali ja vjerujem da ćete vi imati razumijevanje za to i ja ću svaki put obrazložiti zašto sam nekoga izdvojila. Znači, čuli smo da se papa Ivan X u pismima koje piše da se služi sintagmom metodom nauk i ta sintagma pred nas doziva osobu Metoda, on je danas svetac. I Metod se inače smatra ocem hrvatskog glagoljaštva, upravo zato što je prvi spomen glagoljaštva na hrvatskim prostorima bio vezan za njegovo ime. Kao što vam je poznato, Metod je stariji brat slavnoga dvojca, a to su nam Konstantin filozof, kasnije nazvani Čiril, i Metod. Ovo su dvojica najvećih ljudi u slavenskoj povijesti, a oni sami nisu bili Slaveni, bili su bizanski Grci, bili su izrazito školovani ljudi, otmjeni, odmjereni, koji su bili rado viđeni na dvoru.
i koji su u svojoj domovini imali sve što im je bilo potrebno. Ali opet, oni su sve te privilegije vidjeli kao odgovornost da služe onima koji su manje privilegirani i oni napuštaju svoju domovinu i odlaze u srednju Europu gdje se nalazila kneževina Moravska i u toj Moravskoj živjeli su Slaveni i braća njih opismenjavaju, znači donose im darove prvog slavenskog književnog jezika, staroslavenskog jezika, prvog slavenskog pisma Glagoljice i prvih slavenskih knjiga. Poznata je ona misao Svetoga Čirila, nagi su svi narodi bez knjiga i to je jedna od temeljnih vrijednosti Čirilometodske misije. Braća također donose nešto što je vrlo važno za slavenske narode, a to je slavenska liturgija. U ono vrijeme se liturgija, kršćanska liturgija u Europi vršila na latinskom i na grčkom jeziku, a sada u 9. stoljeću jedan narod, polubarbarski, polupoganski, koji još ima neke poganske običaje, dobiva liturgiju na jeziku koji razumije, kojemu je jasan i bio je to zapravo i jedan vrlo veliki politički uspjeh, zato što su se onda Slaveni mogli osloboditi od utjecaja okolnih naroda. Znači, nije neobično da Papa Ivan X spominje samo Metoda, jer to je, sjetimo se, 10. stoljeće. Znači, inače je Metod, ako vidite godine, on je nadživio svoga mlađega brata 16 godina i u tih 16 godina on je napravio sve što je bilo u njegovoj moći da među slavenskim narodima zaživi ta liturgija, taj jezik, ta pismenost i to pismo. Također se Metod zna spominjati samostalno i u nekim drugim izvorima. Ima jedan malo mlađi izvor od 10. stoljeća, on je sa početka 12. odnosno sa kraja 12. i početka 13. stoljeća, latinski izvor koji spominje samo Metoda i kaže da je Metod neki Grk koji je došao, pazite sad, iz Istre i iz Dalmacije. I u tom podatku zapravo možda možemo naslutiti da to govori o onoj pretpostavci koju su postavili povjesničari, da kad su sveta braća išla iz Carigrada u Moravsku, da su išli preko istočne obale Jadrana, znači preko ovih naših današnjih obala Jadrana, i onda se sačuvao taj podatak da je on tobože iz Dalmacije i iz Istre došao. Podomaćili su ih i hrvatski glagoljaši. Ima jedna hrvatsko-glagolska knjiga iz 15. stoljeća, Mavro Brevijar, u kojoj piše da su sveta braća Čiril i Metod rođeni u Solinu, znači u Dalmaciji, u Solinu, i da su u rodu sa carem Dioklecijanom. U takvim podacima možemo samo vidjeti jednu veliku privrženost hrvatskih glagoljaša prema Čirilu i Metodu, koje su smatrali, s pravom su i smatrali svojim prvacima. Znači, oni su bili prvi glagoljaški junaci. Prvo slavensko pismo Glagoljica pripisuje se najčešće Konstantinu Čirilu, odnosno znanstvenici smatraju da je najvjerojatnije da je on autor pisma. Vjerujem da vam je poznato da je dugi niz godina, znači preko 500 godina, se u Europi vjerovalo da je jedan drugi velikan bio autor Glagoljice, a taj drugi velikan je bio Sveti Jeronim i on je od braće stariji skoro 5 stoljeća. Do tog vjerovanja je došlo zbog pogrešnog čitanja nekih izvora i zbog činjenice da u ono vrijeme informacije nisu bile dostupne kao što su nam danas bile dostupne, nisu bile provjerljive kao što su nam danas provjerljive i znanost se nije toliko dobro razvila da bi mogla preispitati vjerovanje da je Sveti Jeronim autor Glagoljice. No Sveti Jeronim je samo to vjerovanje da je Sveti Jeronim autor Glagoljice je imalo svoju vrlo dobru svrhu, znači ono je štitilo glagoljaše u zapadnoj rimskoj crkvi gdje je službeni jezik bio latinski sve do 20. stoljeća. Tako da je zapravo sve to imalo smisla.
Što se tiče samog Svetog Jere Dalmatinca, on zapravo ima mnogo sličnosti sa Svetim Konstantinom Čirilom. Obojica su primjerice volila Grgura Nazijanskoga, obojica su bili filolozi, znači ljudi knjige, i obojica su bili prevoditelji. Ono što spaja sve njih troje je to zapravo da su oni spajali europski istok i zapad iz suprotnih smjerova. Znači, Sveti Jeronim je bio čovjek zapadnog rimskog carstva, on je bio čovjek iz visokih krugova rimske kurije, koji shvaća da to nije za njega i njega privlači istok, privlači ga askeza ovih istočnih monaha, on napušta zapad, odlazi na istok i ovdje stvara svoje životno djelo, a to je prijevod Biblije na latinski jezik. S druge strane imamo Svetu braću koja su ljudi istočnog rimskog carstva, Bizanta. Oni napuštaju Bizant, odlaze u srednju Europu koja je pod jurisdikcijom pape, znači rimskog biskupa. Metod ulazi u hijerarhiju rimske crkve, a Sveti Čiril umire u Rimu i ondje mu je do dana današnjega grob. Dakle, u njima trojici imamo ljude koji su prekoračivali granice i koji su spajali Europu iz različitih smjerova. Vrijeme Čirila i Metoda je pretpovijest hrvatskog glagoljaštva. Oni kada su išli prema Moravskoj, u Hrvatskoj je tada vladao knez Trpimir, kada je umro Metod, u Hrvatskoj je tada vladao knez Branimir. Povjesničari vjeruju da se i prije ovog Splitskog sabora da je postojalo glagoljaštva na našem prostoru, ali taj prvi Splitski sabor nam je prvi znači dokumentirani spomen, zato je on važan. Na hrvatskim prostorima se dakle razvija glagoljaštvo koje ima svoje tri važne domene djelovanja. To je prvo crkveno područje, znači glagoljaštvo je primarno glagoljaška liturgija, dakle liturgija, bogoslužje koje nije na latinskom jeziku i iz knjiga koje nisu na latinskom pismu. I taj naš liturgijski jezik zove se hrvatski crkveno-slavenski, a pismo je naravno naša draga glagoljica. Što se tiče književnog područja, glagoljaštvo je u svojoj biti kultura riječi. Znači, osnovni proizvod glagoljaštva su brojni tekstovi, liturgijski, neliturgijski, književni, neknjiževni, pravni i drugi tekstovi. Ti tekstovi su tijekom 1000 godina glagoljaštva, odnosno više od 1000 godina glagoljaštva, bili pisani tim hrvatskim crkveno-slavenskim jezikom i onda naravno dolaze i narodni čakavski, a onda se poslije pridružuju i hrvatska štokavština, a i malo kajkavštine. Glagoljaštvo obuhvaća pismenost na oba slavenska i oba hrvatska pisma, znači i na uglatoj, odnosno hrvatskoj glagoljici i na hrvatskoj ćirilici. Društveno područje djelovanja glagoljaša, evo neka oni objasne svojim riječima. Ovdje možete vidjeti jedan citat iz Petrisova zbornika koji kaže: nam je biti meštrom i učiti i prosvjećati plku tmu. Znači, oni su sebe smatrali učiteljima, čiji je zadatak bio da prosvjetljuju svoj narod. Oni su bili prosvjetitelji jer su svom narodu davali knjige, znači oblačili su hrvatski narod u knjige. Povijest hrvatskog glagoljaštva može se ugrubo podijeliti na dva velika dijela, a to su srednji vijek i novi vijek. Ovdje sada slijedi jedan vrlo sažet pregled srednjega vijeka, naravno da moram mnogo toga izostaviti. Krećemo od prvog spomena glagoljaštva, prvog dokumentiranog spomena na Splitskom saboru. Oko 1100. godine, pred kraj Hrvatskog kraljevstva,
čeka nas dragi kamen hrvatskog jezika, Bašćanska ploča. Onda u 13. stoljeću od pape Inocenta IV. Dobivamo blagoslov da slavimo glagoljašku liturgiju, znači on daje dopuštenje Senju i Krku da glagoljaju, što je zapravo značilo za cijeli prostor jako mnogo, i od te povlastice se onda događa jedan veliki procvat u 14. i u 15. stoljeću koje nazivamo zlatnim dobom hrvatskog glagoljaštva. U tom vremenu nastaju najveće, najreprezentativnije i najvažnije srednjovjekovne glagolske knjige. Srednji vijek je i inače važno razdoblje uopće za Hrvatsku, jer se tada konsolidira hrvatski narod, utemeljujemo svoj identitet i tu je naravno veliku ulogu odigralo glagoljaštvo. Evo nekih antologijskih tekstova, odnosno knjiga iz toga vremena. I onda naravno na koncu 15. stoljeća dobivamo glagoljski tisak. I gdje su nam sada tu junaci? Evo samo na ovom slikopisu prepoznajemo ih mnogo. Na Bašćanskoj ploči to su benediktinski opati Dobrovit i Držiha. Tu nam je kralj Zvonimir koji je također svojevrstan glagoljaški junak jer je jedini hrvatski kralj čije ime imamo zapisano na glagoljici. Vidimo misal kneza Novaka, na njega se kao pisar potpisao knez Novak Tisislavić, Ličanin. Pa brevijar vida Omišanina je ispisivao pisar vid iz Omišlja, a ova njegova knjiga se naziva Hrvatsko-glagolskom Biblijom zato što je prebogata biblijskim tekstovima vrlo stare tradicije. Pa vidimo Hrvojev misal. Hrvojev misal je najljepša hrvatsko-glagolska knjiga svih vremena, izložena je ovdje, možete se malo prošetati nakon predavanja. Nju je ispisivao pisar koji se zove Butko, pa za pariški zbornik vežemo Grgura Borislavića i tako dalje. U ovom razdoblju ja ću izdvojiti jednog čovjeka zato što je bio svjestan onoga što su posebno djeca svjesna, a to je da knjiga treba imati i neke slike. Knjiga treba biti lijepa, svaka čast tekstu, ali je isto lijepo vidjeti jednu lijepu knjigu koja je lijepo urešena, pa ću izdvojiti Bartola Krbavca. Bartol Krbavac je bio građanin Zadra, ali je bio podrijetlom iz Krbave, odnosno sa Krbave. Za razliku od brojnih glagoljaša tijekom povijesti koji su bili klerici, znači bili su popovi, bili su redovnici, bili su biskupi, ovaj je bio svjetovnjak, bio je čovjek oženjen, žena mu je bila iz Ancone i on je sam izučavao zlatarski zanat, znači imao je školovanje u tome, pa je onda bio vještan s rukama i on je bio i pisar i iluminator glagolskih knjiga. Znači on ih je i ispisivao i oslikavao i ovo je vrijeme, kao što vidite, vrijeme rukopisne knjige, znači prije izuma tiska, knjige su se prepisivale mjesecima, bile su rijetke, bile su teško dostupne i bile su jako dragocjene i skupe. Ovdje ću vam pokazati nekoliko njegovih uradaka. Ovo je iz berlinskog misala. Znači, Bartol Krbovac je radio liturgijske knjige, misale i brevijare, a one su bile najprestižnije knjige, zato što su to bile knjige za oltar. Ovdje možete vidjeti motiv čega ili uspijevate prepoznati što bi to bilo. Neko je dijete, pa neka žena, pa neki muškarac, što bi to bilo? Sveta obitelj, dakle, ovo su jaslice, vidite maloga Isusa, Mariju kako leži, čak su okolo neke životinjice i skrećem vam pozornost na ovu zlatnu boju na ovim minijaturama. Ovdje možete vidjeti malo namrgođene Svetoga Petra i Pavla. Možda je Bartol Krbovac htio malo naglasiti to da su se oni iznimno poštivali, ali su se voljeli malo tu i tamo zagačiti
i raspravljati. Ovdje evo jedna dama, Sveta Katarina, možete vidjeti onaj njezin kotač, prepoznatljivi, isto vidite ove lijepe detalje uz sam tekst. Ovo nam je ročki misal, znači još jedna knjiga koja se pripisuje Bartolu Krpovacu. Ovo je inicijal, ovo je slovo E. Vidite kako je lijepo bogato. Evo još jedna stranica iz ročkoga misala, vrlo lijepo ukrašena, ukusno, a ovo nam je apostol Ivan. I za kraj, moja omiljena iz prvog beramskog misala, možete vidjeti jednu damu koja je odjevena kao srednjovjekovna dama. Pored nje su dva starca ispod nekog stabla. Je li nekome zvoni koji bi to motiv bio? Stari zavjet, ima jedna priča u Starom zavjetu iz knjige proroka Danijela. Ovo je Suzana, znači ako znate priču, Suzana je bila pogrešno optužena i onda ju je prorok Danijel spasio od smrti. I znači priča je starozavjetna, sama priča se tiče Židova onoga dalekoga vremena, a Suzana nam je odjevena kao srednjovjekovna dama u rozoj haljini. I u inozemstvu su naši hrvatski glagoljaši širili glas o glagoljici. Evo jedan primjer Jurija Slovinca. On je također bio prepisivač knjiga, ali on je djelovao u Francuskoj, znači on je i studirao na Pariškoj Sorboni i doktorirao ondje i on je bio profesor. Ali je, evo, zapamtio je svoju domovinu, te je u jednoj knjizi, latinskoj knjizi koju je prepisivao, je sastavio jednu glagolsku početnicu u kojoj je ispisao sva glagolska slova i neke kraće tekstove na hrvatskom crkveno-slavenskom jeziku i glagoljicom, ali je onda iznad njih pisao latinicu, znači da bi netko tko bi to čitao mogao razumjeti što piše. I to ovako izgleda i poznata je ona njegova slavna rečenica gdje onda on za pismo glagoljicu je napisao ovo je pismo hrvatsko, znači ovo je hrvatsko pismo. A kada je nabrajao koji sve to biskupi imaju privilegiju glagoljaške liturgije, onda je također spomenuo da je Istra također dijelom Hrvatske. Znači on je to napravio računajući na francuske čitatelje, znači njegova knjiga koju je on ispisivao je bila na latinskom jeziku. Juraj Slovinac je i sam bio pisac, znači nije bio samo pisar, nego je bio je i pisac. On je autor jedne vrlo važne knjige za povijest francuske književnosti, a to je Dvorac djevičanstva. I ono što je zanimljivo je da on tu knjigu napisao i na latinskom jeziku i na srednje francuskom jeziku. Na latinskom ju je napisao zato što je to bio službeni jezik zapadne Europe, ali on, budući da je imao taj glagoljaški duh u sebi, on je znao da knjigu treba demokratizirati, da knjiga treba biti dostupna i onima koji ne znaju latinski jezik, pa ju je onda on napisao i na srednje francuskom jeziku. I to nam je dakle znači razdoblje prije izuma tiska, kada se pojavio tiskarski stroj, to je u potpunosti promijenilo sliku Europe. Znači prije toga su knjige bile rijetke, informacije su se teško širile, znači nije bilo medija kao danas, nego ste imali samo knjigu koja se prepisivala rukom. Kad dolazi tisak, onda se sve to demokratizira, širi se informacija, širi se znanje i u potpunosti se mijenja slika Europe. Knjige koje su otisnute do 1500. godine zovu se Incunabule, tako je, hvala vam lijepo. Što se tiče Incunabula kod Hrvata,
glagoljaši tu imaju važno mjesto. Znači, kad govorimo o inkunabulama u Hrvata, moramo razlikovati one inkunabule koje su pripremali Hrvati, ali na nekom drugom jeziku, od onih koje su baš hrvatske, znači koje su napisane hrvatskim jezikom i pismom za hrvatski narod. Jedna od najstarijih inkunabula u Hrvata je ova. Ovo je znači govor nad grobom jednog kardinala koji je ugledni hrvatski biskup i diplomat Nikola Modruški otisnuo 1474. godine. Znači, ovo je latinska knjiga, ali Nikola Modruški je bio i glagoljaški junak. Znači, on nam je poznat i iz glagoljaške povijesti, zato što je autor jedne glagoljske rasprave u kojoj je on branio pravo glagoljaške liturgije. Znači, on se borio za to da Hrvati imaju pravo imati glagoljašku liturgiju unutar Rimske crkve, u kojoj je službeni jezik bio latinski. Kad govorimo o hrvatskim inkunabulama, poznato vam je da je prva hrvatska inkunabula glagoljaška, to je misal po zakonu Rimskog dvora, otisnuta 22. veljače 1483. godine. Ovo je jedna tajnovita knjiga jer je u njoj samo sačuvano datum kad je otisnuta, znači nemamo potpisa tko je to napravio, niti gdje se to napravilo. Tako da su se oko toga razvile brojne, još uvijek živahne rasprave. Ono što bih ja rekla je zapravo da nemamo jasnih dokaza, nepobitnih dokaza da je tiskana ovdje ili ondje ili da ju je tiskao taj i taj. Za nas je to još uvijek tajna. Ono što sigurno znamo po jeziku i po historijatu knjige jest da je on priređivan u Istri. To znamo. A tko su njegovi autori, za nas su nepoznati junaci, ali nam ništa manje za to nisu važni. Meni se čak čini da se oni namjerno nisu potpisali i to se ne čini samo meni, nego naravno cijelom nizu znanstvenika prije mene. Prvo zato što u ono vrijeme nije baš bilo poželjno da se otisne misal koji nije na latinskom jeziku. Znači, to je bilo nešto potpuno novo i oni su se možda htjeli zaštititi. S druge strane, oni su bili glagoljaši i njihov je svjetonazor bio potpuno drugčiji. Da je ova knjiga danas nastala, mi bismo svi napisali svoja imena, stavili bismo svoje slike, svoje životopise. Glagoljaši nisu bili takvi, ono vrijeme nije bilo takvo, oni su svi računali da će im u skrovitosti, da će im Bog puno više dati u toj skrovitosti nego da su ostali javno. Znači, to je bio njihov svjetonazor, ta jedna poniznost, skromnost i usmjerenost na posao, a ne na onoga tko izvršava posao. Znači, rekli ste mi da su inkunabule knjige koje su otisnute do 1500. godine. Evo još jedne hrvatske inkunabule, Senjski misal, ona je otisnuta gdje? U Senju, naravno. Gdje će drugdje, znači Senj je bio hrvatsko tiskarsko središte. Do danas su nam se sačuvala 3 primjerka Senjskoga misala, a jedan od ta 3 primjerka je bio i u vašem gradu Riječani, znači nalazio se u samostanu Augustinaca Svetoga Jeronima i otamo je nekakvim još nepoznatim okolnostima završio u Mađarskoj. Ali imamo sada ta 3 primjerka sačuvana, a glavni i odgovorni priređivač Senjskog misala bio je jedan od najvećih glagoljaša svih vremena, Blaž Baromić. Blaž Baromić je bio, on je bio rođen na otoku Krku, u Vrbniku,
Bio je čovjek koji je živio na prelasku vremena i koji je znači sudjelovao jednako lijepo i uspješno i u rukopisnoj tradiciji glagolske knjige i u tiskanoj tradiciji. Ako se sjećate, spomenula sam na početku onaj Mavrov brevijar gdje piše da su Čiril i Metod rođeni u Solinu. Taj brevijar je ispisivao Blaž Baromić u svojim mladim danima i onda je otišao u Veneciju, školovao se tamo i sa izučenim tiskarskim zanatom nije se vratio na Krk, nego je otišao u Senj i ondje je osnovana Senjska glagolska tiskara. A naš Blaž Baromić se pokazao znači, kao vrlo vješt tiskar, zato što je iznašao način kako tiskati ligature. Ligature ili slovne spojenice su ovaj način kako su naši glagoljaši štedjeli prostor i vrijeme. Znači, oni bi spajali nekoliko glagolskih slova, sličnih glagolskih slova, odnosno sa istim elementima, spajali bi ih u jedan znak. I to je u rukopisnoj knjizi je išlo relativno lagano, ali je bio problem kako prenijeti ligature u tisak. I onda je Blaž Baromić, odnosno njegov veliki talent, trud, on je iznašao način kako to napraviti i tako je sačuvao taj kontinuitet glagolske knjige, znači nije bilo oštrog prijelaza, nego sve ono što je mogla, odnosno većinu onoga što je mogla rukopisna knjiga, mogla je i tiskana knjiga. Kad smo već kod tiskarskih središta u Hrvatskoj, ne možemo zaobići ni vaš lijepi grad Rijeku, u kojoj je u 16. stoljeću djelovala riječka glagolska tiskara na čelu sa inače Zadraninom, biskupom Šimunom Kožičićom Benjom. Naravno da mi ne pada na pamet da ja vama sad tu nešto govorim puno o Šimunu Kožičiću Benji. Bilo bi to kao da Modriću govorim o driblanju, ne pada mi na pamet. Ali bih vam rekla ovako jedne dvije stvari koje se meni čini zanimljivime, što se tiče Šimuna Kožičića Benje. On je bio idealan klerik. On je bio i latinaš i glagoljaš. Znači, on je bio čovjek koji je ispoštovao odluke Splitskog sabora iz 1925. On je bio vrstan latinski humanist, on je držao latinske govore na Lateranskom saboru, ali je isto vidio ljepotu i važnost glagoljaštva, te je tiskao glagoljaške knjige. Još nešto, sjetimo se onoga što je rekao Konstantin Čiril. Nagi su svi narodi bez knjiga. Šimun Kožičić Benja je jako volio knjige i on je bio kolekcionar knjiga, zanimala ga je hrvatska povijest i on je sam pisao neka povijesna djela i skupljao je knjige i zahvaljujući Šimunu Kožičiću Benji, nama se do danas sačuvao spis Historia Salonitana Major. Zašto je to važno? Jer u tom spisu imamo sve ove dokumente vezane za prvi Splitski sabor 925. godine. U tom spisu imamo pisma pape Ivana X. U tom spisu imamo zaključke Splitskog sabora, a jedan od zaključaka je bio te daleke 925. godine, da se glagoljaši ne smiju rediti ako ne znaju latinski jezik. Znači, sva ova godina, sva ova slavljenička godina, sve što će se ove godine raditi, sve što će raditi Hrvatski sabor, Hrvatsko ministarstvo, Matica Hrvatska, Društva braća Hrvatskog zmaja, sve te aktivnosti je nama omogućio naš Šimun Kožičić Benja, zato što je bio čovjek od knjige, iskupljao je knjige, čitao je knjige i neki čak povjesničari smatraju da bi on čak mogao biti prepisivač ove knjige,
ali i bez toga je velika stvar da evo cijelu ovu godinu mi dugujemo i činjenicu da znamo da je Tomislav bio vladar, mi dugujemo, odnosno da je bio kralj, bio je vladar naravno, nesumnjivo, ali da je bio kralj, sve to mi znamo zahvaljujući našem Šimunu Kožičiću i Penji i eto, hvala mu na tome puno. Prijeći ćemo u novi vijek. Znači, u 16. stoljeću za povijest glagoljaštva je vrlo važna djelatnost hrvatskih protestanata. Oni su bili iznimno plodni, iznimno radišni ljudi i objavljivali su knjige i na glagoljici, i na ćirilici, i na latinici. Među njima su dva najvažnija imena, Stipan Konzul Istranin i Antun Dalmatin. Dogodila se znači reformacija, pa se očekivala i protureformacija, odnosno katolička obnova. Događa se Tridentski sabor koji u potpunosti mijenja zapravo način funkcioniranja hrvatskog glagoljaštva. Na Tridentskom saboru je odlučeno da se rimokatoličke liturgijske knjige smiju tiskati samo u Rimu. Samo u Rimu i to pod jurisdikcijom Zbora za širenje vjere. A Zbor za širenje vjere je s pravom i sa razumijevanjem uvidio u hrvatskom glagoljaštvu most prema istočnoj pravoslavnoj braći. Vi znate da je jedan od najvećih snova obiju crkava ponovno ujedinjenje i Rim je u glagoljaštvu prepoznao da to može biti određeni most prema istočnoj braći i oni su odlučili napraviti jedan jezični zaokret i počeli su istočno slavenizaciju hrvatsko-glagolskih knjiga. Znači, one više nisu bile tiskane na hrvatskom crkveno-slavenskom jeziku, nego su bile istočno slavenizirane u nadi da će onda moći biti zanimljive kršćanima na istoku. Taj veliki san, stvarno jest veliki san koji pokazuje veliko povjerenje u glagoljaštvo, kod glagoljaša nije imao uspjeha. Jer njima jezik nije bio blizak, nije bio jasan i oni nisu baš prihvaćali te knjige. Znači, glagoljaši na samom terenu u Hrvatskoj nisu prihvaćali te knjige. I onda se tu počelo događati da su se služili onim starim knjigama ili da su se služili nekakvim neslužbenim liturgijskim knjigama koje su ispisivali na govornom hrvatskom jeziku. Znači, oni su se pokušali nekako snaći u toj situaciji. I imamo i primjer i iz vašeg grada, dragi Riječani, gdje je jedan kanonik riječkog zborskog kaptola, Juraj Mancini. On je u 17. stoljeću prepisao jedan misal i mi ga danas, odnosno on ga je nazvao misal hrvatski. On je zapravo što napravio? On je prepisao misal Šimuna Kožičića Penje. Znači, kao što vi znate, u Riječkoj glagolskoj tiskari otisnut je i misal hrvatski 1531. mislim, ili 30. I u 17. stoljeću, nakon Tridentskog sabora, kad je trebao koristiti neke druge liturgijske knjige, naš riječki kanonik Juraj Mancini, on prepisuje rukom taj Kožičićev misal i prepisuje ga, pazite sad, na latinici. Ne prepisuje on njega na glagoljici, nego ga prepisuje na latinici i pomlađuje jezik, naravno, to je već 17. stoljeće i on prilagođava jezik svome vremenu. I upravo ta zanimljiva situacija nam govori zapravo kako se glagoljaštvo transformiralo i što je bio konačni cilj glagoljaške povijesti. Znači, ova je knjiga na latinici, jezik sigurno jest crkvenoslavenski, ali znatno
pomlađen, ali vidimo da je glagoljaštvo se razvijalo prema tome da u konačnici zapravo to sve bude suvremeni hrvatski jezik koji će svima biti jasan i da to bude najraširenije pismo, a to je bila latinica i to će se konačno i dogoditi u 20. stoljeću, a ovdje slučaj znači našega Mancinija koji je htio je misal na svom jeziku, nije slušao pulske biskupe koji su zahtijevali latinsku liturgiju, nego on prepisuje misal glagoljaški stari i prilagođava ga sebi. Dakle, to nam je to 17. stoljeće, vidimo tu jednu nezahvalnu situaciju s tim istočno slaveniziranim glagoljaškim knjigama, ali vidimo da glagoljaši brane svoj hrvatski identitet. Evo, u Rijeci su tom identitetu najviše prijetili Talijani, a kad se spustimo malo na jug, među Dalmatince, njima su najviše prijetile Osmanlije. Zašto spominjem Dalmatince? Zato što je Šimon Kožičić-Benja u onom jednom svom govoru na Lateranskom saboru saborskim ocima rekao: Turci bi vam bili u Italiji da nije ratobornih Dalmatinaca. Znači, Dalmatinci su bili ti koji su držali prvu crtu obrane od Osmanlija. I sad ću vam pokazati jednoga ratobornog Dalmatinca koji je bio i pop glagoljaš. Don Miho Pavlović Burazinović. Ako niste nikad dosad čuli za njega, nemojte se loše osjećati jer sam i ja tek nedavno čula za njega, ali mu je priča ona je fascinantna i govori o tome koliko su zapravo glagoljaši bili ne samo branitelji duha hrvatskog naroda, nego i branitelji njegova tijela. Naš pop glagoljaš Don Miho rođen je u Cisti, znači Cista vam je danas općina Šestanovac, to je srednja Dalmacija, nekad je to bila knežija Radobilja koja se nalazila između Poljica, Sinjske i Imotske krajine. I on je bio pop glagoljaš, ali on je ujedno bio je borac protiv Osmanlija, a specijalnost mu je bila oslobađanje ovih kršćanskih, odnosno hrvatskih zarobljenika iz ropstva. On je imao družinu s kojom je upadao na osmanlijski teritorij i oslobađao Hrvate zarobljeništva. I u povijesnim izvorima se sačuvao podatak da je spasio preko 100 Hrvata, a među njima je bila i sestra tadašnjeg makarskog biskupa Petra Kačića. Osmanlije su naravno bile bijesne na njega i raspisale su nagradu za njegovu glavu. Nisu ga uhvatili, ali jesu uhvatili njegovoga brata i onda su ga mučili i ubili, nažalost. O Don Mihi nam se još sačuvao jedan vrijedan podatak da je tog popa hajduka, možemo ga nazvati, on je pop glagoljaš i hajduk, doveo ga je put u Rim. I u Rimu je tamo u crkvi Svetoga Jeronima, unutar zavoda Svetoga Jeronima, 1664. godine održao glagoljašku misu i potpisao se u ovu knjigu misa na hrvatskoj ćirilici. I evo, tako nam je taj jedan hajduk dospio u crkvu Svetoga Jeronima u Rimu. Znači, još smo u 17. stoljeću, dosad sam vam spominjala samo muškarce, takva je glagoljaška povijest, puna muškaraca i ostatak predavanja će isto biti muškarci, ali ima jedna dama koju bih voljela spomenuti, koja je isto živjela u 17. stoljeću, živjela je na otoku Krku, pa joj je vjerojatno svakodnevnica bila malo mirnija nego što je bila Don Mihi ili što je bila Juraju Manciniju. Od nje nam se sačuvao jedan natpis koji je ona dala staviti na nadvratnik svoje kuće.
u Vrbniku, na otoku Krku, znači i sa Vrbnika nam je bio, ako se sjećate, ovaj Blaž Baromić, znači Vrbnik je sjelo glagoljaša. Ta dama se zvala Jelena Šulina i ona je na nadvratnik svoje kuće napisala datum, znači mjeseca decembra, i onda ključnu misao: to je kuća mene, Jeleni Šulini. O ovoj ženi je pisao Branko Fučić. On je nju nazvao ona jaka žena Jelena Šulina, jer ja vjerujem da i vi iz ovog njezinog to je kuća mene, Jelene Šulini, vidite, osjećate njezinu samosvijest, samobitnost, čak i jednu dozu drskosti. Znači, ona zna tko je ona i ona zna što je njezino i ona to stavlja na nadvratnik svoje kuće da urbi et orbi svi vide da je to njezina kuća. Ona je bila pučanka, nije bila plemkinja, ali je očito bila imućna pučanka. U duhu njezina natpisa prepoznajemo glagoljaški duh, jer i oni su bili takvi. To je pismo mene, to je jezik mene, to je knjiga mene i mog naroda, i tako su glagoljaši razmišljali i kroz povijest se borili za svoj jezik, svoje pismo, svoje knjige i svoj narod i svoj identitet. Znači, kao što sam rekla, kroz onda ovaj 17. i 18. stoljeće se izdaju te istočno slavenizirane knjige, ali onda konačno u drugoj polovici 19. stoljeća dolazi do promjene, dolazi do novih vremena. U tim vremenima je djelovao biskup Josip Juraj Strossmayer. On je isto jedan glagoljaški junak, ali ne samo glagoljaški, on je jedan od najvećih hrvatskih velikana. Veliki Antun Gustav Matoš nazvao ga je kraljem svih naših ideala. A jedan od najvećih ideala biskupa Josipa Jurija Strossmayera bile su ćirilometodske vrijednosti. Znači, on je rješenje za sve hrvatske probleme i za sve probleme slavenskih naroda vidio u ćirilometodskoj baštini. U vrijeme kad je živio i djelovao Josip Juraj Strossmayer su pale i ove velike obljetnice ćirilometodske misije, znači slavilo se 1000 godina ćirilometodske misije. U toj drugoj polovici 19. stoljeća izašla je i enciklika Grande Munus, veliki dar, pape Leona, u kojoj je papa podsjetio Europu na svete Ćirile na svetog Ćirila i Metoda. Ustanovljen je njihov spomendan u Zapadnoj crkvi i obnovljeno je pravo liturgije određenih crkava, odnosno crkveno-slavenske liturgije. I konačno u toj drugoj polovici 19. stoljeća se događa preokret u jeziku hrvatsko-glagolskih knjiga. Znači, vidjeli smo da su se one preko 2 stoljeća su bile istočno slavenizirane i 1893. godine konačno dobivamo novi rimski misal, za koji je zaslužan Dragutin Antun Parčić, također sa otoka Krka i iz Vrbnika. Znači, i kao Blaž Baromić i naša Jelena Šulina, samosvjesna žena, i on je bio iz Vrbnika. Bio je iznimno talentiran čovjek, svestran čovjek, bio je svećenik, znači pop-glagoljaš, bio je filolog, pisao je gramatike i rječnike, bio je pionir fotografije u Hrvata i bio je također botaničar i astronom. On je na ovom misalu radio 20 godina
i ono što je najvažnije je da je uspio vratiti tu drevnu, znači prvotnu hrvatsku crkveno-slavensku jezičnu tradiciju, znači napuštena je istočno-slavenizacija knjiga i vraća nam se onaj srednjovjekovni lijepi hrvatski crkveno-slavenski jezik. Kao što sam rekla, on je na tome radio 20 godina i imao je brojne poteškoće u tome. Primjerice, neki su htjeli da taj misal bude tiskan na ćirilici, neki su htjeli da bude tiskan na latinici. Naš dragi Dragutin je čvrsto ustrajao da to bude glagoljica. I ima tu nešto vrlo zanimljivo, a to je da se Dragutin Antun Parčić, njegov karakter nije baš legao onima koji su mu bili nadređeni. A to su bili spomenuti Josip Juraj Strossmayer i još jedan glagoljaški velikan, Franjo Rački. Evo što je Franjo Rački rekao za Dragutina Parčića. Rekao je da on jest pošten i marljiv, ali ima tu jednu slavensku čud koju Nijemci nazivaju ženskom čudi, premda nema baš dobrih svojstava njezinih. To je rekao Franjo Rački za Dragutina Parčića. A Strossmayer je za njega rekao čovjek upravo antisocijalan koji od samih suspicija živi. Znači, možda između redaka možemo zaključiti jedino da je Dragutin Antun Parčić bio introvert i imao je puno pravo na to. Ono što vidimo da nije bilo te neke kemije između ove trojice koji su radili na istom zadatku. Znači, oni su imali iste vrijednosti, isti cilj, oni su svi željeli taj misal, ali karakterno se baš nisu našli i ova dvojica čak nisu ovo baš najljepše riječi koje ćete izgovoriti, a kako li napisati o nekome. Ali nam to zapravo govori koliko je bilo junaštvo Dragutina Antuna Parčića. Znači, on je znao da nije baš simpatičan svojim nadređenima i ako se vrijeđao, nije dao da ga to vrijeđanje odvrati od njegova velika zadatka. Znači, on je ustrajao na svom zadatku i zapravo jedino što moramo znati o ovom čovjeku je da je taj njegov misal, Vatroslav Jagić, jedan od najvećih slavista svih vremena, rekao da je to trijumf slavenske filologije. Dakle, zaboravimo ono što su ona dvojica govorila, kad se god sjetimo Dragutina Antuna Parčića, sjetimo se da je zaslužan za trijumf slavenske filologije. A ono sam vam navela zapravo da se nekako osvijestimo da i mi u svojim dužnostima i u svojim poslovima imamo ljude koji se nas ne sviđaju ili se mi njima ne sviđamo, ali to nije razlog da se vrijeđamo, da se svađamo. Najvažniji je posao. Znači, posao mora biti obavljen i to je naša dužnost. Dragutin Antun Parčić je znao što je njegov talent, on je taj talent u potpunosti prenio u rimski misal i zbog toga će biti jedan od najvećih glagoljaških junaka svih vremena. Jedno 60-ak godina nakon što nam je umro Dragutin Antun Parčić, događa se drugi Vatikanski sabor. To je bilo 60. godina 20. stoljeća i tu dolazi do jedne drastične promjene. Nakon drugog Vatikanskog sabora, latinski više nije službeni jezik rimokatoličke liturgije i ulaze svi jezici. Znači, koji god je jezik htio je mogao dobiti liturgiju na svom jeziku i tako i suvremeni hrvatski jezik dobiva svoju rimsku liturgiju. Veliki hrvatski paleoslavist fra Josip Leonard Tandarić rekao je s pravom da je na drugom Vatikanskom saboru zapravo konačno pobijedila ćirilometodska ideja, jer je bit te ideje bila da je svaki jezik dostojan oltara i da se svaki čovjek najprirodnije
obraća i Bogu i čovjeku na svom materinskom jeziku. I to je bio, znači, konačan cilj glagoljaške povijesti, da i taj suvremeni hrvatski jezik, da on konačno uđe u tu liturgiju. I kroz 11 stoljeća su hrvatski glagoljaši anticipirali taj veliki trenutak da svi jezici bez iznimke postanu vrijedni oltara i liturgije. U sažetku svoga predavanja sam obećala i da ću vam predstaviti neke netipične glagoljaše o kojima ne učimo kada učimo o glagoljaštvu, ali u njima možemo prepoznati glagoljaške vrijednosti i glagoljaški duh. Što su to glagoljaške vrijednosti? Pa ja bih rekla da su dvije temeljne su kultura riječi, kultura knjige i kultura riječi. Druga vrijednost je služenje manje privilegiranome. Znači, služenje takozvanom malom čovjeku, odnosno služenje zajednici i društvu. Prvi netipični glagoljaš koji ću spomenuti jest otac hrvatske književnosti Marko Marulić. Marko Marulić Splićanin je sa glagoljašima dijelio jednu veliku vrijednost, a to je skrb prema jeziku hrvatskomu, s tim da je u njegovo vrijeme i u glagoljaško vrijeme riječ jezik je značila i jezik i narod. Znači, čuli smo da su se glagoljaši prvi oslobodili spona latinskog jezika i to u crkvi gdje je to bilo najteže, a Marko Marulić onda u umjetnosti, u književnosti, on unosi hrvatski jezik i ispjevao je tu Juditu. I prisjetimo se da je on u to vrijeme bio jedini hrvatski humanist koji je pisao i hrvatskim jezikom, odnosno jedini hrvatski latinist koji je pisao i hrvatskim jezikom. Sjetimo se primjerice vrlo zaslužnog i talentiranog Ilije Crjevića, Dubrovčanina, koji je svoj materinski jezik nazvao ilirsko kričanje. A Marko Marulić nije smatrao vlastiti materinski jezik ilirskim kričanjem, nego on vidi vrijednost da piše na jeziku koji njegov narod, koji ne pripada elitama, znači takozvani mali ljudi, na jeziku koji ti ljudi razumiju. Ono što je još važno je to da su paleoslavisti istraživali jezik Marulićeve Judite. I oni su zaključili da to nije samo splitska čakaština, to jest velikim dijelom čakaština, ali su otkrili brojne crkveno-slavenske jezične elemente. Znači, koji nam govore da je Marko Marulić poznavao hrvatsko glagoljaštvo, da je on čitao hrvatsko-glagolske liturgijske knjige iz kojih je onda mogao izvući te crkveno-slavenske elemente. Također još jedna zanimljivost, poznato vam je da u predgovoru Marulićeve Judite on spominje začinjavce i od toga se razvila cijela rasprava tko su bili ti začinjavci u koje se on ugledao i veliki senjski bard, pjesnik Silvije Strakimir Krančević, on je ponudio jednu teoriju prema kojoj bi ti začinjavci bili glagoljaši. Evo još jednog netipičnog glagoljaša, to je najveći hrvatski likovni umjetnik svih vremena, Ivan Meštrović. Kod njega glagoljaštvo prepoznajemo u motivima kojima se on bavi. Ovdje možete vidjeti Grgura Ninskog, ovo je zapravo njegova glava. Tko je bio Grgur Ninski? Na početku smo spomenuli prvi splitski crkveni sabor 925. Znači, biskup Grgur Ninski je sudjelovao na tom saboru i on je bio kandidat za metropolita, znači od čovjeka koji će biti na čelu te združene
crkvene pokrajine i on je izgubio, znači nije on postao metropolit, nego je to postao splitski nadbiskup Ivan, Roman, latinaš. I naš Ivan Meštrović je izradio 3 Grgura Ninskoga, oni se nalaze, gdje se nalaze? Jedan je u Splitu, drugi Varaždinu, bravo, treći u Ninu. Da. Kad se podizao na sjeveru Hrvatske u Varaždinu, onda je naš Ivan Meštrović rekao: neka Grgur Ninski bude na hrvatskom sjeveru kao i onaj na jugu u Splitu vidljivi dokaz za našu uspješnu borbu za crkveno-slavenski jezik i hrvatsku glagoljicu. U ovim riječima možemo vidjeti da se Meštrović držao one teorije starijih generacija hrvatskih povjesničara koji su tumačili da je Grgur Ninski na Splitskom saboru bio zaštitnik glagoljaša i borac za glagoljicu. Kasnije su se generacije povjesničara predomislile u vezi toga i oduzele su Grguru Ninskom tu njegovu mitsku ulogu, ali zapravo je gola istina da mi nemamo povijesnih podataka ili dokumenata koji će nam jasno reći što je Grgur Ninski mislio o glagoljaškoj liturgiji, nego su to uglavnom tumačenja i tako ih treba i promatrati, ali moramo biti svjesni da je Grgur Ninski izrastao u simbol borbe za glagoljicu i tu već znanost više nema jurisdikciju. Ali kad smo već kod toga, evo jedna zgodna anegdota. Aleja glagoljaša, vi jako dobro znate da se na aleji glagoljaša nalazi i vidikovac Grgura Ninskog. I on kada je podignut, onda se ugledna hrvatska povjesničarka, iznimna hrvatska povjesničara, prezaslužna hrvatska povjesničarka Nada Klajić, ona je kritizirala zašto je u aleji glagoljaša vidikovac Grgura Ninskog, jer da Grgur Ninski nije bio zaštitnik glagoljaša, niti se borio za glagoljaše na Prvom Splitskom saboru. Tako da, evo, ponovit ću još jednom, aleja glagoljaša je umjetnost, nije znanost, to je umjetnički artefakt, govori svojim jezikom simbola i zapravo ne bi trebalo nikome smetati zašto je na aleji glagoljaša Grgur Ninski. Još nešto što se tiče, ima još jedan krasan motiv Ivana Meštrovića koji se odnosi na glagoljaštvo, a to je povijest Hrvata. Ovo vam je vrlo poznata skulptura, vjerujem. I vjerujem da primjećujete, znači, ovo je personifikacija hrvatske povijesti u liku žene, seljanke u ovoj narodnoj nošnji drniškoga kraja. I ona je naslonjena na, neki kažu na ploču, neki kažu na knjigu, na kojoj je natpis neki. A natpis je povijest Hrvat, natpis je na glagoljici. I Meštrović se služi onim starim, arhaičnim jezikom, jer ovo je stari genitiv množine. Nije on napisao povijest Hrvata, kako mi danas kažemo, nego je napisao povijest Hrvat. U ovom natpisu mu je pomogao ugledni hrvatski filolog Stjepan Išić. Što nama govori ova skulptura? Pa ona nama doslovno govori da je povijest Hrvata napisana na glagoljici. Znači, evo, to je sve što trebamo znati. Povijest Hrvata je napisana na glagoljici. I doslovno i simbolično. Bez glagoljaške baštine mi ne možemo valjano opisati ni hrvatsku povijest, ni hrvatski identitet. Ono što mi je još zanimljivo jako na ovoj skulpturi, koga Meštrović uzima da mu personificira hrvatsku povijest?
Ne uzima kralja Tomislava, ne uzima kralja Zvonimira, ne uzima Marka Marulića, Matiju Gubca, Bana Jelačića, nego uzima jednu ženu, i to seljanku. Jednu ženu, pučanku, seljanku. I u tome iskazuje ono povjerenje prema takozvanom malom čovjeku. Više smo ovaj puta to danas spomenuli, a glagoljaši su uvijek bili uz malog čovjeka. Još nešto što nam se tiče Ivana Meštrovića, rekla sam da su glagoljaši darivali hrvatski narod knjigama, znači oni su bili darivatelji. Ivan Meštrović je bio veliki darivatelj, on je 1952. godine napisao darovnicu hrvatskom narodu i ostavio nam je arhitektonske komplekse u Splitu, Zagrebu i u Otavicama i 132 svoja djela. I što je tražio za uzvrat? Nije ništa tražio za uzvrat, ali je iskazao želju i u to vrijeme, prije drugog Vatikanskog sabora, znači još je latinski bio službeni jezik, u to vrijeme on moli, i tada su bile komunističke vlasti, da se u tim crkvama, unutar tih arhitektonskih kompleksa, da se slave glagoljaške mise. To je on tražio. Dakle, Ivan Meštrović je bio netko koji je i poznavao i osjećao hrvatsko-glagolsku baštinu. Za kraj bih vam predstavila nekoga za koga ja mislim da je najveći glagoljaški junak. Nije Brad Pitt, ali mi je Brad Pitt bio povod. Nedavno se održao u Americi Super Bowl i poznato vam je da se za vrijeme televizijskog prijenosa se prikazuju vrlo dobro osmišljene reklame u kojima glume najveće hollywoodske zvijezde, i bila je jedna reklama u kojoj je Brad Pitt govorio o tome što znači biti Amerikanac, i on otvara taj svoj govor sa ovim: By lifting others, that is how we rise up. Podižući druge, uzdižemo se i mi sami. Što to znači za ovu našu priču? To znači da junaci i velikani, oni ne nastaju sami od sebe. Oni nisu neka polubožanstva kojima smo mi blagoslovljeni. Svaki velikan stoji na ramenima nekoga drugoga. Znači, zajednica, društvo, obitelj, susjedstvo, kvart, grad, zavičaj, oni podižu velikane. I ima isto ona afrička poslovica koja kaže: potrebno je selo da odgoji dijete. Dakle, ne samo mama i tata, nego cijelo selo. I isto tako je velikani, znači njih netko treba odgojiti, treba im usaditi vrijednosti, treba ih školovati, oblikovati njihov karakter. Kad govorimo o glagoljaškoj zajednici, glagoljaška zajednica se ne svodi na pisare, na iluminatore, na mecene, na biskupe, pope, žakne. Većina glagoljaške zajednice su bili ljudi koji su čitali te tekstove, odnosno slušali su ih, i koji su držali do te glagoljaške knjige i skrbili se za nju. Evo jedan primjer iz povijesti, znači opet ćemo se malo vratiti u povijest. Peti Vatikanski brevijar, 14. stoljeće, i u njega je oko 1500. godine zabilježen naknadni natpis, i taj natpis je znači nastao kad nakon Krbavske bitke, i iz tog natpisa mi saznajemo
da je ova knjiga bila otuđena, znači oteli su je Turci i onda je ovaj narod iz dvaju gračanskih sela otkupio tu knjigu. I evo imamo zapis koji nam kaže: i otkupiše dobri muži Okruglane i Tripihovićane, zač učiniše pomoć kićim more za te knjige, a dobre žene te pomogoše nika grošem, nika sodinom. Znači, ti seljaci, siromašni, u neimaštini, su otkupili od te svoje neimaštine tu knjigu. Znači, nisu tu knjigu otkupili neki plemići, nego su ti ljudi kojima je bilo stalo da imaju jedan glagoljaški brevijar i da njihov pop glagoljaš može im čitati iz tog brevijara, oni su otkupili tu knjigu. I zato su najistaknutiji i najveći junaci glagoljaškog doba dobri muži i dobre žene knjigoljubci. Znači, zajednica glagoljaška koja je njegovala knjigu, koja je slušala te tekstove i upijala znanja iz njih i vrijednosti. To su pravi junaci. I ono što je njihova poruka za nas ovdje, a što vi, poštovane i drage Riječanke i Riječani, znate, a to je da je knjiga jedan od temeljnih kulturnih proizvoda nekoga naroda. Znači, mi bez knjige ne možemo ništa. Čitanje i pisanje su temeljne aktivnosti i opismenjavanje se ne završava u prvom razredu osnovne, nego se opismenjujemo cijeli život. Zašto? Zato što su prakse čitanja i pisanja, one razvijaju naše jezične sposobnosti, a jezik je, znači, temeljno sredstvo djelovanja u svijetu. Mi sve što komuniciramo pomoću jezika. Naš je svijet logocentričan i zato nam knjiga jest toliko važna. Osim toga, kad čitamo i pišemo, razvijamo svoje kritičke sposobnosti, što je naravno isto vrlo važno da budemo odgovorni građani i da donosimo dobre odluke. Dakle, na početku smo čuli ono što je Konstantin filozof rekao: nagi su svi narodi bez knjiga, knjige ne trebaju biti na policama, nego u našim rukama svakoga dana. I to je najvažnija poruka glagoljaških junaka. Eto, hvala vam na pozornosti.